Dobroveče, dragi prijatelji. Dobroveče, prijatelji Hrvatske demokratske zajednice. I domoljubne koalicije. Evo ga, 3,5 godine pobjeda za pobjedom. I moram reći da smo pobjedili na parlamentarnim izborima, dragi prijatelji. Ova pobjeda je točka na i svih naših pobjeda u zadnje 3,5 godine. Ova pobjeda nas dovodi u poziciju odgovornosti vođenja naše zemlje. Zemlje koja se nalazi u teškom stanju. 2/3 naših građana su se odlučili za promjene. 2/3. I apsurdno je da oni protiv koji su građani glasali traže novi mandat. Nisam znao da je 53 veći broj 61, a ja vam garantiram i tvrdim da će se ta razlika povećati do kraja brojanja glasova. Rekao sam i prije izbora da ćemo pobijediti, da sam uvjeren, jer da je to logika, rekao bih, ovog razvoja i našeg grada i našeg zajedništva. Rekao sam da ćemo pozvati na zajedništvo sve one koji žele mijenjati situaciju u Hrvatskoj. Rekao sam i ne moraju nam danas govoriti o tome šta trebamo raditi, jer mi već 2,5 godine spremamo naš program. Kogod hoće, kogod je spreman poboljšati, bori se s nama za kvalitetu života u Hrvatskoj, dobro došao je. To nema veze s koalicijama, to ima veze sa dobrom voljom, odnosom i ljubavlju prema našoj hrvatskoj domovini, dragi prijatelji. Prema tome, Hrvatska demokratska zajednica je pojačala broj mandata s obzirom na zadnje izbore, a neki su izgubili za nekih 20 ili 30 mandata. Mi idemo dalje, prijatelji. Pred nama je borba za kvalitetu života. Volim govoriti da se danas moramo boriti doista i za promjene koje će pojeftiniti državu, ali i za one promjene koje će dovesti do toga da će svaki mladi čovjek u Hrvatskoj poželjeti ostati živjeti u svojoj domovini. Borit ćemo se za svako radno mjesto, za svako neobrađeno polje i doista za svakog mladića i djevojku koji možda i večeras razmišlja o tome da napuste Hrvatsku. Nećemo dopustiti da polagano nestajemo kao narod. Nismo to zaslužili, jer naši branitelji, dr. Tuđman, a i naša djeca su zaslužila da stvorimo kvalitetnu državu. I zato bih htio zahvaliti svima vama. Svi ste pridonijeli ovoj pobjedi. Svi diljem Hrvatske. Htio bih zahvaliti predsjednicima naših koalicijskih partnerskih stranaka, mojim dragim prijateljima, a sve nas je povezala ljubav prema domovini i želja da život u domovini bude kvalitetniji. HDZ, reformirani HDZ od prije 3,5 godine, upravo to stavio, rekao bih, kao svoj prioritetni zadatak i zadaću. A to je budućnost vas, mladih, u našoj domovini. Nema tu velike filozofije. I zbog toga smo doista otvoreni za suradnju sa svima, bez obzira na stranačke razlike. Postoji nadstranka. Nadstranka se zove Hrvatska. Postoji posao... I postoji najvažniji posao koji je pred nama, a to je borba za kvalitetu života. Još jednom ponavljam i podcrtat ću ovo ako treba i 10 i 50 puta. Dragi prijatelji, još jednom zahvaljujem svima. Vidjet ćemo poslije pola noći, odnosno za 20 sata kad DIP izbroji glasove. Ova razlika će biti još veća. Veselite se jer smo pobjedili!
Evo ga, dakle, čuli smo što kaže... I nikakva kombinatorika, nikakvi brojevi, nikakve inverzije, nikakvo izvrtanje nema zapravo smisla. Idemo svi raditi za Hrvatsku. Stranka koja je dobila najveći broj glasova hrvatskih građana mora predvoditi tu novu borbu za Hrvatsku sa svima onima koji to žele. Hvala lijepa, dragi prijatelji. Naravno. Da, evo, čuli smo dakle i ovu poruku. Još nešto, možemo još malo čuti Karamarka? Gospodi iz Mosta, koji su ostvarili stvarno zavidan rezultat, doista su vrijedni, čestitki i vašeg aplauza u konačnici, dragi prijatelji. Hvala lijepa.